Sebastian Popović predstavlja spot za pjesmu Maksimum. Hrvatski glazbeni zavod spreman uskoro otvoriti svoja vrata. The Red Roosters vodi vas od sobe do sobe. Vlado Kreslin objavio hrvatsku verziju pjesme Vse se da. Danijela Martinović uljepšat će Dalibor Petko Show. Reizdanje Angels Breath Milana Mladenovića i Mitra Subotića Sube najprodavaniji album tjedna. Proglašeni najuspješniji vinili 2019. godine. Premijera spota Bijeli Jorgovani izvode Željko Barba i Nikola Kristić. Osjećam, sunce će obasjat naše dane. I vjeruj mi, da ovdje si dok srce mi ne stane. Ne budi me, ako to je samo san. Zamišljaj, stat će svijet i trajat vječnost. Za ovaj let vrijedi živjet, vrijedi živjet. Noćas ne, noćas neću spavat, maksimum ja ću te. Ne budi me, ako to je samo san. Ljubi me, nikad neću reći s Bogom. Zamišljaj,
Među potresom teško oštećenim zagrebačkim zgradama našla se i najstarija glazbena i kulturna građanska institucija. Hrvatski glazbeni zavod među prvima je u centru grada krenuo u hitnu sanaciju krova i drugih nužnih popravaka dvorane, te je spreman uskoro otvoriti svoja vrata svima željnima koncerata i kulturnih događanja. Dobre vijesti objavljene su na konferenciji za medije održanom u tom zaštićenom spomeniku kulture i mnogima omiljenom koncertnom prostoru. Sredstva smo prikupili prvenstveno crowdfunding kampanjom koju smo organizirali, u kojoj su se zaista uključili umjetnici diljem svijeta i mi smo uspjeli sa donacijama pokriti velik dio troškova. Naravno, još jedan dio očekujemo, neki dio prenamjene sredstava od Ministarstva kulture, tako da vjerujem da ćemo uspjeti sanirati prostor da bismo onda 1.9. otvorili svoja vrata za daljnja događanja u Hrvatskom glazbenom zavodu. Napravljene su te hitne sanacije, ali kao i svugdje u Zagrebu očekuje nas višegodišnja obnova. Štete na kulturnoj baštini su ogromne i mi smo sad fokusirani da u sljedećoj financijskoj perspektivi i za građane, za stanovanje naravno na prvom mjestu, ali i za kulturnu baštinu osiguramo sredstvo da možemo prići sustavnoj obnovi vrijedne kulturne baštine. Hrvatski glazbeni zavod izgrađen je prije 144 godine donacijama građana, a u prikupljanju sredstava za njegovu obnovu i sada su se priključila mnoga udruženja građana organizacijom online koncerata. To sve ne bi bilo moguće bez brojnih umjetnika koji su darivali svoju glazbu. Glazba ne poznaje granice, pa su tako uz domaće glazbenike svoju podršku zavodu pružili umjetnici iz čitava svijeta. Organizirala sam s Petrom Klasanom, svojim dragim prijateljem, kampanju prikupljanja novca za oštećenu dvoranu. Započeli smo ovu međunarodnu kampanju s ciljem okupljanja međunarodno uglednih glazbenika da damo podršku ovoj dvorani. Ovdje sam u Hrvatskoj da vidim tu dvoranu i da prenesem pozdrave profesora, dirigenata i divnih glazbenika koji su bili uključeni u ovaj projekt. I naša ideja je bila pomoć koliko god možemo udružiti i proširiti glas o trenutnoj situaciji Hrvatskog glazbenog zavoda, ali tako i grada Zagreba, u cijeloj Europi i u svijetu. Prilikom obnove i sanacije oštećenja otkrivene su i kulturno vrlo vrijedne oslike. Smo našli dva sloja oslika, jedan je iz te prve godine gradnje, a još jedan sloj smo našli koji je izrađen vjerojatno nakon onog potresa koji je pogodio Zagreb 4 godine nakon što je ova zgrada izgrađena. I sada smo zapravo u fazi ocjene, struka ocjenjuje na koji način i kako bi trebalo u cijelosti obnoviti ovu zgradu, posebno ovu veliku dvoranu, da bi se zapravo u javnosti ponovo otkrili ti oslici koji su sasvim sigurno dojmljivi i koji će promijeniti u velikoj mjeri vizuru velike dvorane i svečanoga stubišta Hrvatskog glazbenog zavoda. Vrijedno otkriće zbog potrebnih konzervatorsko-restauratorskih radova poskupjet će i cijelu obnovu same dvorane koja će biti zahtjevna i dugotrajna. Naravno u ovim nezavidnim okolnostima kada znamo da je zapravo centar zgrada Zagreba i druga vrijedna kulturna dobra su također jako i teško oštećena, nadamo se da će Hrvatski glazbeni zavod tu naći svoje mjesto i da ćemo mi dalje raditi kao udruga građana koja je samo financirajuća i da ćemo uspjeti kao takvi opstati. The Red Roosters, koji u današnjem izdanju projekta Od sobe do sobe predstavlja jedan član, Ljudevit Laušin, dolaze iz Osijeka i već od prvih nastupa kombiniraju izvorni rhythm and blues i rock and roll. Pjesma You Can't Keep a Good Man Down govori o ustrajnosti i neodustajanju unatoč svim životnim preprekama. Autor glazbe i teksta je Ljudevit Laušin, koji u bendu ima službu gitarista i glavnog vokala. Pjesma je snimljena u zagrebačkom studiju bubnjara, beatboxera i producenta Ante Prgina Surke. Vlado Kreslin je nakon pauze izazvane pandemijom koronavirusa održao koncert u Sloveniji. Dnevni akustični set bio je savršena prilika za povratak na scenu. Publika je super, kao mjesto je prekrasno. I nadam se da ovo početak jednog, kao što kaže Casablanca, novog velikog prijateljstva s muzikom. Kreslin je fanove s ovih prostora iznenadio hrvatskom verzijom pjesme Sve se da, čija je slovenska verzija glavna pjesma dokumentarnog filma Pjevajte mi pjesmu o njegovom radu i životu. Hrvatska verzija pjesme uskoro će dobiti video spot koji će biti premijerno prikazan u programu CMC televizije. Mislim da se radi ovaj spot na CMC i da će to sad za nekoliko dana da dođe na naše ekrane i da nas razveseli. Dalibor Petko ovoga tjedna odabrao je posebnu gošću, stoga nas čeka nezaboravan provod u zabavne izazove i iznenađenja.
Biće zaista i smijeha i suza uz zanimljive gošće, uz brojne Danijeline talente i ukratko dobru atmosferu u studiju CMC-a. Budite s nama od 15 sati Dalibor Petko Show uz Danijelu Martinovu. Reizdanje albuma Angel's Breath Milana Mladenovića i Mitra Subotića Sube popelo se na prvo mjesto domaće top liste prodaje. Prošlo je 26 godina od prvog izdanja albuma koji je snimljen s klavijaturistom i producentom Mitrom Subotićem Subom u Brazilu u proljeće te iste 1994. godine. Album sadrži 11 pjesama koje žanrovski spadaju pod psihodelični i alternativni rock pod snažnim utjecajem brazilskih motiva. Drugo mjesto top liste prodaje i ovog puta pripalo je antologiji Miše Kovača, dok je na trećem mjestu album Murky Waters mladog glazbenika J.R. Augusta. Oba albuma, kao i navedeno reizdanje, donosi Croatia Records. U vrtu Croatia Recordsa emitirana je posebna epizoda Svijeta diskografije, emisije koja se emitira na drugom programu Hrvatskog radija, čime je proslavljen 25. rođendan Hrvatske diskografske udruge. Ova prilika iskorištena je za proglašenje najuspješnijih vinila prošle godine. Predsjednik HDU-a Želimir Babogredac proglasio album Majko Zemljo Tihomira Popa Asanovića najuspješnijim i najprodavanijim vinilnim izdanjem zime 2019. Priznanje za najuspješnije vinilno izdanje proljeća pripalo je Josipi Lisac za album Tu u mojoj duši stanuješ. Vinil ljeta pripao je Vojku V za njegov uspješni Vojko, dok je priznanje za vinil jesenskog perioda pripalo Dalekoj obali za album Uspomena sve najbolje uživo. Krajem emisije uručeno je i posebno priznanje Hrvatskoj diskografskoj udruzi za 25 godina uspješnog rada i promicanja glazbe koje je preuzeo Želimir Babogredac. Tamo bio korov trave prevladale, gdje sam davno snove snio. Neobrane šljive opadale, u travi jabuka gnjila i orah listom se skrio, gdje se stara dunja svila. Teret godina je oborio, samo bijeli jorgovani još mirišu našim šorom. Još mirišu kojlani kad sam kući išao zorom. Ali sad je kuća prazna, na vratima nikog nema. Ta je pustoš moja kazna, sve to gledam, srca nijema. Sahnu drvce malo, bore ima. Kada prođem, grane mahnu, odpozdravim sad bar njima. Dio mene je ostao, on kraj praga stare kuće. Tako svjetan sam postao, dušna blagost i bespuće. Samo bijeli jorgovani još mirišu našim šorom. Još mirišu kojlani kad sam kući išao zorom. Ali sad je kuća prazna, na vratima nikog nema. Ta je pustoš moja kazna, sve to gledam, srca nema. Ta je pustoš moja kazna, sve to gledam, srca nema.